Ovo je jezero Batinske. Baš je lijepo mjesto. Nije potpuna divljina, to je više kao izletište, uređen ribnjak za ribolov, za odmor, međutim vrlo je pusto, ima puno životinja. Tu su dabrovi tu žive, zato su ova stabla zaštićena, hrastovi da ih ne poruše, a ove vrbe neke su izložene rušenju i tamanjenju. Ovdje je baš lijepi ovaj mostić. Ima pataka, ima svega. Samo teško ih uočiti jer svi se boje od ljudi.